A prvi puta Hrvatska uvodi takozvani institut nacionalne mirovine. S nama je ovog trenutka Ivan Serdar, ravnatelj Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje. Gospodine Serdar, dobar vam dan, dobrodošli u program N1 televizije. I prije svega prvo odmah pitanje, zapravo koji su rokovi i način na koji se može zatražiti to pravo na nacionalnu mirovinu? Evo, dobar dan vama i vašim gledateljima. Znači, evo, jučer je Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje započeo sa zaprimanjem zahtjeva za ostvarivanje prava vezano uz nacionalnu naknadu. Sami zakon, znači, stupa na snagu, što ste mogli čuti već putem medija, sa 1. siječnjem 2021. godine. Znači, jučer je otvoren na neki način rok za zaprimanje zahtjeva i on kao takav nema sad nekakvo uvjetno ograničenje, odnosno kogod podnese zahtjev do kraja godine tek pravo može ostvariti sa 1. siječnjem 2021. godine, a sve nakon toga datuma pravo se ostvaruje sa datumom podnošenja prijave. Vidjeli smo ovih dana i potresne priče. Dakle, u Hrvatskoj ima velik dio ljudi koji zapravo žive bez mirovine, bez prihoda, sa nekom malom ili nikakvom socijalnom pomoći. Koji su sada glavni kriteriji tko može zatražiti nacionalnu mirovinu? Pa evo, znači, glavni kriteriji su da osoba mora imati 65 godina starosti, te da mora imati prebivalište u neprekidnom trajanju od 20 godina u Republici Hrvatskoj. Uz te glavne kriterije imamo i dopunske, znači da podnositelj zahtjeva, odnosno potencijalni korisnik, ne smije biti postojeći korisnik mirovine, niti smije biti osiguranik u obveznom mirovinskom osiguranju, ne smije koristiti nikakva prava iz sustava socijalne skrbi, znači primati ni minimalnu zajamčenu naknadu, niti imati ugovor o dodijeljenom smještaju. Što se tiče, imamo tu, znači, prisutan i taj dohodovni cenzus vezan uz potencijalnog korisnika i članove njegova kućanstva, koji ne smije prelaziti 800 kuna mjesečno po korisniku, odnosno članu kućanstva, i ne smije biti sklopljen nikakav ugovor o doživotnom uzdržavanju. To je sad prilično komplicirano, dosta zahtjeva. Dakle, primanje zahtjeva je počelo. Riječ je uglavnom o starijim, često i socijalno ugroženim kategorijama ljudi. Koliko je do sada Zavod primio ili zaprimio zahtjeva za nacionalnu mirovinu? Pa evo, kako je tek jučer biti na neki način smo započeli sa zaprimanjem, imali smo, tek ćemo noćas imati obratu, a prvi rezultate što se tiče fizičnog podnošenja imat ćemo negdje danas do 10 sati. Ono što smo na neki način već dobili informaciju da smo imali do 5 negdje prijava što se tiče elektronskih putem, odnosno sustava e-građani. Kad govorimo, dakle, spomenuli smo, riječ je uglavnom o starijim, često osamljenim, bolesnim ljudima. Može li netko u ime njih ispuniti ili predati zahtjev? Dakle, gdje se mogu dobiti sve te informacije o načinu kako i na koji način ispuniti zahtjeve za nacionalnu mirovinu? Pa evo, kao što smo i do sada već komunicirali, znači zahtjev se može podnijeti osobno u područnim uredima Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje, ovisno o prebivalištu samog podnositelja zahtjeva. Može se poslati preporučeno putem pošte i može se poslati elektronski putem sustava e-građani. Sami zahtjev je vrlo jednostavno koncipiran, doslovce je potrebno unijeti osnovni set osobnih podataka podnositelja zahtjeva i članova kućanstva ukoliko isti podnose, te uz to priložiti potvrdu u otvorenom računu u poslovnoj banci na kojoj podnositelj zahtjeva želi da se ta naknada isplaćuje. Znači, sami zahtjev u biti, svjesni smo o kakvoj se skupini građana radilo, išli smo jednostavno što se tiče svih ostalih podataka potrebnih da bi se definiralo da li potencijalni korisnik će imati pravo na to ili neće, se elektronski razmjenjuju sa ostalim javnopravnim tijelima, tako da vjerujemo da što se tiče samog podnošenja neće biti problema za naše korisnike. Ovo što ste pitali, da li netko može umjesto njih podnijeti, može, ali je bitno spomenuti da podnositelj zahtjeva mora vlastoručno se potpisati na taj sam zahtjev, a onda netko drugi može doslovce fizički taj zahtjev donijeti u područni ured ili u područnu službu Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje ili ga odnijeti na poštu i poslati ga preporučeno. Sve informacije stoje na našim web stranicama, prisutni su leci u područnim uredima i službama Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje. Također isto dostupni su promotivni leci u centrima isto za socijalnu skrb. Idemo malo oko ovih zahtjeva. Zaprimili smo već neka pitanja pa da pokušamo odgovoriti na njih. Dakle, kako će se utvrđivati uvjet od 20 godina provedenih u Hrvatskoj? Je li riječ o 20 neprekidnih godina, dakle, ili je moguće riječ o godinama koje su zajedno zbrojene u iznosu od 20 godina?
Ne, riječ je znači mora biti baš decidirano 20 godina u neprekidnom trajanju, a gleda se sa datumom od podnošenja prijave samog zahtjeva. Svi podaci znači se elektronski razmjenjuju sa svim javnopravnim tijelima. Ovaj podatak upravo koji ste pitali razmjenjujemo sa Ministarstvom unutarnjih poslova. Hoće li se po vašem sudu dogoditi pokušaj primjerice odricanja od socijalne pomoći domova i kućanstava zbog mogućeg stjecanja mirovine? Dakle, što ako netko prima neku simboličnu socijalnu pomoć, a sada bi zapravo želio primati nacionalnu mirovinu koja bi realno bila veća, riječ je o iznosu od 800 kuna? Pa ja vjerujem da će to biti iznimni slučaj i naravno da će postojati određeni broj ljudi kojima će biti isplativija nacionalna naknada. Oni su na neki način i predviđeni kada se radila procjena fiskalnog učinka prilikom donošenja samoga zakona, tako da ovisno znači o pojedincu ono što će mu biti isplativije vjerujemo da će se za to odlučiti. Dakle, moguće je da se netko odrekne socijalne pomoći i to mora, pretpostavljam, učiniti prije nego što ispuni zahtjev za nacionalni dohodak. Tako je. Znači, što se tiče ako je korisnik mirovine, na samome zahtjevu navodi da će se odreknuti mirovine s obzirom da već je kod nas u bazi zaveden kao korisnik mirovine, a što se tiče ako prima zajamčenu naknadu, znači mora preko Centra za socijalnu skrb prije podnošenja samog zahtjeva isto zatražiti ukidanje te vrste naknade, odnosno pomoći, a mi onda ćemo u komunikaciji sa Centrima za socijalnu skrb imati tu povratnu informaciju. Još jedan podatak, koliko ima mirovina koje su stjecane po nekom drugom uvjetu koje su manje od 800 kuna i mogu li onda ti korisnici isto tako umjesto dosadašnjih mirovina po nekom drugom prihodu zapravo ih zamijeniti ili zatražiti nacionalnu mirovinu koja bi bila nešto veća? Pa teško je sad tu odrediti točno apsolutnom broju, s obzirom da imamo mnogi kriterije ove koje smo spomenuli. Mi prema nekakvim svojim podacima, statističkim izvještajima koje vodimo, ako gledamo mirovine bez međunarodnih ugovora do 500 kuna, imamo negdje oko 2700 otprilike korisnika. Ono što je sad tu bitno spomenuto isto da je moguće da ti korisnici žive još i s nekim, pa onda imamo onu priču oko dohodovnog cenzusa i postavlja se pitanje uopće da li zadovoljavaju taj kriterij da imaju po članu manje od 800 kuna da bi imali opciju aplicirati se znači na nacionalnu naknadu za starije. Isto ovo što ste sami bili upitali vezano uz samo prebivalište i trajanje, to su sve nekakvi podaci koje bi mi tek mogli u biti provjeriti prilikom podnošenja samog zahtjeva takvih korisnika. Koliko bi onda po vašem sudu moglo trajati ta provjera svih podataka koji su upućeni kada bi oni koji su recimo sada već elektronskim putem uputili zahtjev za mirovinom mogli računati na isplatu prvog takvog primanja, odnosno mirovine? Pa što se tiče samih isplata, prve isplate ići će u veljači za mjesec siječanj. Što se tiče ovo što ste me bili pitali vezano uz razmjenu podataka, znači mi imamo tu zakonske rokove definirane Zakonom o upravnom postupku do 60 dana. Sigurno da s obzirom da se radi, ja bih rekao, o socijalno osjetljivoj populaciji, da ćemo gledati da te rokove da ih smanjimo na što je mogući kraći rok. Još je jedna tema koja je otvorena, a to je kako će se provjeravati detalji primjerice o ugovorima o doživotnom uzdržavanju. Dakle, što ako su ti ugovori potpisani bez da su na neki način registrirani u javnim ili državnim službama, kako će onda se utvrditi da netko ima potpisane ugovore o doživotnom uzdržavanju? Pa znači, kao što sam već bio spomenuo, svi ovi podaci koji se na neki način traže kroz sami zahtjev, kontrolirati će se elektronskom razmjenom podataka ostalim javnim pravnim tijelima. Ovo što ste me pitali vezano uz ugovore o uzdržavanju, komunicirat ćemo sa Ministarstvom uprave i pravosuđa, po potrebi sa javnobilježničkom komorom. Ja bih samo iskoristio priliku pa spomenuo da na samom zahtjevu piše da svi podaci koji se odnose od strane podnositelja zahtjeva podlažu znači nekakvoj odgovornosti ukoliko se ispostavi da su ti podaci bili neistiniti i da su na neki način prouzročili štetu prema državnom proračunu. Koliko po vašoj procjeni ima ljudi u Hrvatskoj, korisnika koji bi mogli ispuniti ove sve kriterije za stjecanje nacionalne mirovine? Pa procjene su da bi u sljedećoj godini, odnosno u 2021. imali nešto ispod 20.000 korisnika, otprilike točno nekakva je brojka 19.700. Većinom bi se to prema našim nekakvim analizama odnosilo na žene starije dobi.
Riječ je dakle još jednom o prilično starijim ljudima. Pretpostavljam da bi ovakav način za mnoge od njih zaista bio jedan od najvažnijih načina kako preživjeti. Vidjeli smo dakle ovih dana da postoje zaista ljudi, pa čak i u zajedničkim kućanstvima, dvoje starijih ljudi od kojih ni jedan od njih nema ni nikakav oblik socijalne pomoći, pa ni bilo kakav oblik mirovine. Slažem se s vama u potpunosti. Evo, mogli smo biti svjedoci u zadnjih nekoliko dana kada smo u Medici gledali priloge koji su se pripremali vezano uz nacionalnu nagradu. Vidjeli smo o kojim se ljudima radi, u kakvoj se situaciji nalaze i koliko im u biti ta naknada znači da se doslovce pokre osnove nekakve troškove života. S time znači, vidimo da na neki način dodatno razvijamo, odnosno širimo tu i socijalnu sigurnost za tu kategoriju građana. Još je jedna stvar koja je prilično važna, koju su nas naši gledatelji pitali. Dakle, obavezno je da se otvori račun u nekoj od banaka. Nije moguće taj novac od 800 kuna primati u gotovini, recimo putem pošte. Naravno, kao što znate, od 2014. godine je u biti zakonski izmijenjeno da se niti mirovina ne može više primati putem pošte, tako da godišnje je taj broj konstantno u padanju. Isto tako nije, s obzirom da se moralo razmišljati i o procjeni fiskalnog učinka, odnosno koliko će to opteretiti državni proračun, nije bilo mogućnosti se omogućiti isplata putem pošte nacionalne naknade, već je to isključivo putem poslovnih banaka, odnosno tekućih računa korisnika, s time da smo vidjeli da je nacionalna naknada kao takva, ona ne može biti predmet ovršnog postupanja, pa tako da s te strane ne treba biti bojazan da će, s obzirom da se isplaćuje na tekući račun, će se moći na neki način ukinuti. Evo samo da kažem da dok razgovaramo, gledamo uživo detalje iz Ministarstva vanjskih poslova u kojem se očekuje dolazak ruskog ministra vanjskih poslova Sergeja Lavrova. Mi razgovaramo sa Ivanom Serdarom, ravnateljem Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje. Jedno pitanje za kraj. Čini se da je prošla pa i ova godina koja nam dolazi krizna zbog mnogih razloga. Kako je stanje u Hrvatskom zavodu za mirovinsko osiguranje? Često se ponavlja da isplata mirovina ni u kojem slučaju neće biti u pitanju. Kakvo je zapravo stanje u mirovinskom fondu i što mogu očekivati umirovljenici kada je naravno riječ o usklađivanju mirovina u idućoj godini? Pa evo, što se tiče samog mirovinskog sustava, vidimo i po broju osiguranika i po broju umirovljenika da te brojke, odnosno što se tiče broja osiguranika, te brojke su u biti na razini nekako i prošle godine. Što se tiče broja umirovljenika, nešto možda imamo tendenciju nekakvog malog rasta. Više puta smo ove godine imali, na neki način smo se morali, ja neću reći opravdavati, ali vidimo dosta puta smo bili od nekakvih strana upozoreni da mirovine neće biti isplaćene, iako Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje je u biti na neki način svaki mjesec isplaćivao uspješno te mirovine. Ono što na neki način komuniciraju cijelo vrijeme putem medija i resorni ministar gospodin Aladrović i ministar financija gospodin Marić je da financijska sredstva za mirovine nisu nikad bila upitna niti će biti, da su osigurana i vjerujemo da će tako biti od 2021. godine. Gospodine Serdar, hvala vam na razgovoru. Bio je ovo Ivan Serdar, ravnatelj Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje. Hvala vam na pozivu.